Nakon što su naše kamere snimile priču o mještanima mjesne zajednice Vučkovci, te priču koja je pogodila mnoge u kojoj, kako mještani kažu, općinska vlast nastoji da oduzme mještanima Vučkovaca nešto što je njihovo, odnosno njihovu vodu, njihov izvor vode na kojem su oni dugo godina radili, stiže nam i druga strana priče. Priča općinskog načelnika i generalno općine Gradačac koji, kako kažu, nastoje da kroz ovaj projekat opskrbljavaju cijeli Gradačac, odnosno sve mjesne zajednice koje svakodnevno ostaju bez vode. Najmanje 15.000 ljudi, građana Gradačca, ostaje bez vode i nalaze se u zaista teškoj situaciji. U nastavku vam donosimo detalje. Općina Gradačac već uveliko je u fazi realizacije jednog velikog projekta kojeg mi nazivamo projekat vodosnabdijevanja općine Gradačac. Ovaj projekat pokriva oko 70% teritorija općine Gradačac, a južni dio općine Gradačac, dakle, neophodno je snabdjeti sa izvorišta Domažić, gdje je izdašnost, kao što sam rekao, 130 litara u sekundi i oni sa tog lokaliteta do sada crpe oko od 20 do 30 litara. Riješeni su svi pravni problemi u smislu podrške projektu od svih nivoa vlasti. Projekat koji je u fazi realizacije ničim ne tretira postojeći vodovod u mjesnoj zajednici Vučkovci. Nema nikakve logike da bilo kojim postupkom, to na kraju krajeva ni po zakonu ne smije, načelnik, općinsko vijeće ili bilo ko, ugrozi vodosnabdijevanje. Mi želimo da dovoljne količine vode sa izvorišta Domažić distribuiramo u sve mjesne zajednice koje su u ovom momentu ugrožene zbog nedostatka vode. Dvije godine nelegalno uzimate vodu. Pa, apsolutno netačno. I da ste se priključili na njihov vodovod. Sve aktivnosti po pitanju poslovanja vodovoda Vučkovci su pod kontrolom mjesne zajednice Vučkovci. Tri člana vijeća mjesne zajednice koji su građani izabrali izbačeni su odlukom zbora, što je nelegalno. Ne može zbor mijenjati izbornu volju. Zato je kompletna vijeće mjesne zajednice raspušteno. To je apsolutna laž. Dakle, niti sam dolazio, niti planiram dolaziti u smislu. Apsolutno ne tim povodom. Ono što sam dolazio, dolazio sam na zborove građana. Ja mogu odgovorno tvrditi da velik broj građana u mjesnoj zajednici Vučkovci želi da se ovaj projekat realizira. Niti jedna mjesna zajednica ne smije i ne može zaustaviti projekat koji za cilj ima dopremanje vode u sve one mjesne zajednice koje u ovom momentu te vode nemaju. Oni ne moraju biti dio projekta. Dakle, nema nikakve prisile s ove strane. Vode ima mnogo, mnogo više nego što se trenutno... Da, ali dakle, ipak vam znači treba njihova voda, odnosno voda iz njihovog izvora, ne, bunara koju oni posjeduju? Ne. Mi imamo, dakle, nove bunareve i ne koristimo postojeći bunar mjesne zajednice Vučkovci. Na osnovu ovog anketnog lista i ovih uslova, mi smo sa mjesnom zajednicom Vučkovci potpisali sporazum o realizaciji ovog projekta. Niti će ko bilo šta oteti od mjesne zajednice Vučkovci, niti će ko natjerati na bilo koji način prisiliti mjesnu zajednicu Vučkovci da bude sastavni dio projekta. Da vrlo jasno svima bude da ovaj projekt je historijski projekat za općinu Gradačac. Ovo su uslovi, dakle, koje još jednom podvlačim, su uslovi koji su identični za sve građane na općini Gradačac, za sve mjesne zajednice, sve one koji smatraju da su na bilo koji način oštećeni, da to provjere.